Mjesna zajednica Gornja Ričica aktivna je u iniciranju projekata prema općini Kakanj. Kako je istakao predsjednik mjesne zajednice, cilj im je da prate potrebe mještana i projekte realizuju prema prioritetima. Evidentno je da je mjesna zajednica Gornja Ričica u infrastrukturnom pogledu izuzetno napredovala, te će, ističu, istim tempom nastaviti i u ovoj 2024. godini. Evo počinjemo aktivnosti neke oko izgradnje javne rasvjete u 4 zaseoka, Mahala, Kevilji, Roje i Kolići. Trenutno je projekat završen za rasvjetu za Škomliće. Trenutno isto tako radimo na završetku napajanja vodom Škomlića. Uradili smo 95% projekta koji je vrijedan 350.000 maraka. To će uskoro biti završeno. I eto imamo tekuće održavanje i puteva. Nakon završetka izgradnje javne rasvjete u pomenute 4 podružnice, sljedeći projekat je proširenje mreže u zaseoku Škomlići. Trenutno je za taj projekat u toku pribavljanje neophodne dokumentacije i dozvola za gradnju. Sad kad riješimo ovdje dio ova 4 sela, preostaje nam još u Škomlićima. To je nekih 20 stubova. Eto, projekat sam baš jučer završio i trebaju sad aktivnosti oko izgradnje, u stvari dobijanja dozvole za gradnju, odnosno urbanističke saglasnosti i tako dalje. Mislim da će vjerovatno vrlo brzo i to se desiti, pa će mjesna zajednica biti definitivno osvjetljena sva. Iako su pomaci vidljivi, predsjednik ove mjesne zajednice mišljenja je da svaki mještanin može dati svoj doprinos. Mnoge volonterske akcije su inicirali i sami realizovali i općina Kakanj, ističu, pružala im je podršku u brojnim projektima, a sve s jednim ciljem, da ovdašnji mještani imaju kvalitetne uslove za život.